Zahvaljujući desetljećima napornog rada i usavršavanja, livenjski sir je postao nadaleko poznata i priznata delicija. Zadovoljni kupci najbolji su pokazatelj kvalitete, no kad usto dobijete i najprestižniju svjetsku nagradu u segmentu prehrane, nagradu za vrhunski okus, onda možemo slobodno kazati da je sir iz Livna jedan od najpoznatijih brendova na svijetu. Ocjena je donešena na principu slijepog testiranja, gdje su ocjenjivači posebnu pažnju obratili na okus, miris, vizualni izgled sira i teksturu, a da pritom nisu znali ni brend ni podrijetlo proizvoda. Žiri je bio sastavljen od 200 renomiranih šefova kuhinja iz najpoznatijih svjetskih restorana. Da je riječ o vrhunskom proizvodu govori i činjenica da je livenjski sir u španjolskom Ovideu na 33. svjetskom natjecanju, ocjenjivanje koje nazivaju Oskarevima za sireve, u kategoriji tvrdi kravlji sir osvojio srebrnu medalju. U ovoj mljekari ističu kako se sir izrađuje s puno pažnje i ljubavi i da je to jedna od tajni uspjeha. Ovo područje je poznato po bioraznolikosti, tako da već u mlijeku dolazi visoka kvaliteta. Tajna je i u standardima i higijeni i predanosti naših djelatnika koji sa toliko ljubavi sve to rade i cijeli proces odrađuju, a tajna je između ostalog u tomu što mi čuvamo tu izvornost. Sušenje i zrenje sira na drvenim policama jedna je od stavki koja je jako bitna u procesu nastanka kvalitetnog sira. To je ono što doprinosi njegovoj pikantnosti i kompletnom okusu. Ističu također kako su kooperanti jedna od najvažnijih stavki u nastajanju ove delicije. Ulažemo i u svoje kooperante i unapređujemo suradnju sa otkupom. Mi čuvamo svoje kooperante jer znamo da su nam oni jako važan dio u cijelom ovom procesu. Pa evo, samo ću jednu sitnicu reći, tijekom korone mi nijednog kooperanta nismo otkazali zbog korone i nijednom kooperantu nismo snizili cijenu otkupa samo zato što je nama, recimo, bila kriza kao što je bila i svakom drugom. Znači, to je jedan odnos koji mi nastojimo njegovati i koji je važan i njima i nama. Mi jedni bez drugih ne možemo. Uz velike napore, sredinom prošle godine uspjeli smo stabilizirati poslovanje i sad se konačno možemo okrenuti budućnosti i razvojnim planovima. Mi godišnje proizvodimo oko 1 000 000 kg sira, od čega 50% izvozimo u 15 europskih država te na tržište SAD-a. Puno rada i truda stoji iza jedne ovakve priče, a naši sugovornici ističu kako su priznanja samo još jedan poticaj u nastojanjima da livenjski sir bude vodeći brend kojeg naša zemlja može ponuditi.